Ako se često osjećate iscrpljeno i bez energije tijekom dana, današnji jednostavan recept mogao bi vas iznenaditi. Za njega ne trebate skupe dodatke prehrani niti kompliciranu pripremu. Sve što treba su sastojci koji mnogi već imaju kod kuće. Za početak uzmite jednu svježu stabljiku celera, zajedno s listovima i narežite je na manje komade. Celer je zanimljiva biljka koju ljudi koriste stoljećima. Sadrži vitamine, minerale i antioksidanse koji pomažu organizmu u svakodnevnom funkcioniranju. Posebno je zanimljiv zbog visokog udjela vode, pa mnogi smatraju da je odličan dodatak prehrani tijekom toplijih dana. Osim toga, celer sadrži kalij koji ima vrlo važnu ulogu u normalnom radu mišića i živčanog sustava. Mnogi ga redovito jedu jer žele održati osjećaj svježine i vitalnosti tijekom dana. Narezan celer stavite u šalicu ili staklenku. Ali tu ne stajemo. Sada dolazimo do drugog sastojka koji ovoj kombinaciji daje poseban karakter. Ali prije nego nastavimo, svakako se pretplatite na naš kanal, jer ovakve recepte nećete pronaći nigdje. Uzmite malo hrena. Hren je poznat po svom snažnom mirisu i okusu. Bogat je vitaminom C i sadrži prirodne biljne spojeve zbog kojih ga mnogi cijene u tradicionalnoj prehrani. Njegova intenzivna aroma često pruža osjećaj osvježenja i budnosti. Dodajte hren preko celera, a zatim sve prelite sa 250 ml vruće vode. Promiješajte i ostavite da odstoji 10 minuta. Nakon toga procijedite. Ova jednostavna kombinacija može pomoći u održavanju hidracije organizma. Osigurava vrijedne vitamine i minerale, sadrži antioksidanse, doprinosi unosu vitamina C, podržava normalno funkcioniranje organizma i mnogim ljudima pruža osjećaj svježine tijekom dana. Napišite mi u komentarima jeste li ikada kombinirali ove dvije biljke. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro u novom videu.